Šolta, mali otok koji iz godine u godinu otkriva svoje čari. U uvali Rogač, koja je glavna otočka luka i nezaobilazno stajalište za nautičare, smjestio se restoran pizzerija Pasarela. Mali obiteljski posao koji se tijekom 18 godina rada izgradio u poznati i priznati restoran, čiji se gosti rado vraćaju. Stari gosti vesele se ponovnom dolasku u dobro poznat opuštajući ambijent na samoj obali mora, uz hranu koja će zasigurno zadovoljiti njihovo nepce i nenametljivu poslugu koja će ispuniti njihove želje. Oni novi budu ugodno iznenađeni što su otkrili mjesto na kojem mogu uživati u moru, kupanju i dobroj hrani. Restoran Pasarela idealno je za nautičare koji se mogu vezati ispred restorana, turiste sa otoka koji mogu doći svojim automobilima, te domaće i strane goste i sve ljude koje put nanese.